Vaše društvo ove godine je domaćin međužupanijskog natjecanja. Je li bilo teško sve ovo organizirati? Koliko je bilo natjecatelja? Dobro, bilo je negdje oko 37 ekipa. Natjecanje kao svako natjecanje, mi u tom natjecanju imamo dosta iskustva, nam ovo nije prvo. Imat ćemo ponovo kup Hrvatske u dičarenju, negdje 15. čini mi se 16. 11. Ovo međužupanijsko ujedno i memorijalni turnir pokojnog Ive Radana, za koji sam ja čak i emotivno vezan. Od 1997. godine pokojni Ivo je bio na mome brodu kad smo ih vodili na takmičenje i drago mi je da imamo podršku od svih saveza i da to uspješno održavamo i da ćemo održavati i dalje dok god možemo na spomena pokojnog Ivu. A ovo međužupanijsko natjecanje u podvodnom ribolovu je prošlo u redu. Ulov nije ništa specijalan, ali ipak dobro je. Sve je dobro kad se dobro završi. Važno je druženje. Tako, bilo je dobro druženje, sudionici su zadovoljni, mi kao domaćini pokušavamo učiniti sve najbolje što možemo učiniti, da se ponovo vrati u našu lijepu Podgoru i da se promoviramo kao turističko, pomorsko, ribarsko mjesto, kao što i jesmo na kraju krajeva. Iako nisi osvojio prvo pojedinačno mjesto, jako puno pehara i medalja nosiš kući. Što je sve to? Dobio si za najveću ribu, za drugo mjesto? Pa znači drugo mjesto pojedinačno, drugo mjesto za kup Ivo Radan. Ta dva natjecanja su već duže godina ujedinjena, međužupanijskog i južnog Jadrana u slučaju da se održava u Podgori, onda je zajedno sa kupom Ivo Radan. Ima još sa kolegom iz kluba Petrom Prkićem prvo mjesto ekipno i za najveću ribu, odnosno divljač ugora, od 7 kg i 777 grama. Pa to je onda bila prava borba sa nemarim. Tako nekako je to izgledalo, više je mulja izašlo nego njega po težini, ali dobro, na kraju sve dobro završilo. Kako je more? Je li bilo hladno, je li bilo mutno? More, hladno, mutno, baš nije bio neki specijalni gušt loviti, ali morali smo i to odraditi. Riječ dvije o organizaciji, sve ovo skupa, kako je prošlo? Pa organizacija kao uvijek ovdje je dobra, oni već imaju svoju dobru šablonu i to nikad ne podbaci. Tako da uvijek je lijepo, uvijek dobro, uvijek ugodno. Vidimo te i sljedeće godine ovdje? Pa ne znam da li je ovdje ili negdje drugo gdje bude međužupanijsko, vidit ćemo. Stjepko, došao si u Podgoru i pokupio si sve šta god može, pa skoro pehar veći od tebe. A skoro, da. Kako ti je pošlo za rukom, što si ti to danas ulovio da si uspio osvojiti prvo mjesto? Pa ništa, uvatio sam jednoga šarga i malo manje od kila i jednog ugora od malo manje od 3 kila. Čuli smo od Mislava da uvjeti nisu bili baš najbolji. Pa nisu, baš bilo jako mutno more i hladno je dole poslije 15 metara, tako da nije baš bilo idealno more. Gdje su te ribe ulovljene i na koliko dubini? Jedna je uvaćena, šarag je uvaćena jedno 30 metara, a ugor na jedno 25 metara. Osim što si osvojio prvo mjesto pojedinačno, osvojio si i ovaj veliki pehar. Da, to je prelazni pehar Ive Radana i to mi je iznimna čast zbog momka što je poginuo. Tako da. Ovo nije prvi put da si ti osvojio ovo prvenstvo? Nije, prije 2 godine sam isto bio prvi. Znači sljedeće godine dolaziš ponovo obraniti svoje zlato? Pa ja se nadam. Vi ste danas bili sudac na 21. međužupanijskom natjecanju. Koje su se županije natjecale, koliko je bilo natjecatelja? Županije, to je međužupanijsko prvenstvo ove regije. Bili su Zadarska, Šibensko-kninska, Splitsko-dalmatinska, Dubrovačko-neretvanska. Nastupilo je 35 natjecatelja, od toga ih je 11 imalo ribu, važeću. Evo moram odmah pitati, šta reći da je samo tako malo ljudi, malo važeću ribu? Evo čuli smo od natjecatelja da nisu bili baš najbolji uvjeti. Nisu. Do 10 metara je bilo toplo, a iznad 10 metara je bilo hladno i riba se povukla i bilo je dosta mutno. Gdje su uopće ronilo, u kojem akvatoriju? Ronilo se u akvatoriju otoka Hvara, orijentacijski oko pokrivenika, uvale pokrivenik. I možemo li čuti koje su se nagrade sve dodjeljivale? Pa ovo je ujedno bio i memorijalni kup Ivo Radan i ekipno prvenstvo. Znači, prvo mjesto je zauzeo pojedinačno Stjepko Kesić, drugi je Mislav Lozančić, a treći je Pero Prkić iz kluba Split. Isto tako su se dodjeljivali i za ekipno. Ko su nam prvaci ekipni?
Ekipni prvaci su nam opet iz Splita Pero Prkić i Mislav Lozančić. Evo i vi kao sudac, da li ste zadovoljni kako je sve proteklo? Proteklo je sve u najboljem redu, nije bilo incidenta, nije bilo diskvalifikacije i to je najvažnije. Svi smo se vratili živi i zdravi.